Lijep pozdrav svima. Evo nas na tranzistoru. Da, moramo imati maske, u zatvorenom smo prostoru, tu smo si negdje na određenoj udaljini. Pričamo o Đakovačkom ljetu, o programu Đakovačkog ljeta koji je započeo krajem srpnja u kolovozu, točnije ovoga petka, u Rock Baru King su Đakovačke kulturne tribine, a što će se događati tamo, tko će gostovati i o čemu je riječ, reći će mi dopredsjednik Matice Hrvatske Đakovo Hrvoje Miletić i redatelj filma Adam Marija Šulina. Dobro mi došli na tranzistor. Hvala, pozdrav. Idemo Hrvoje na samom početku. Đakovačke kulturne tribine, što će se događati i što ste organizirali? Pa mi ćemo ove jeseni obilježiti 50 godina postojanja Matice Hrvatske Đakovo i uopće Matice Hrvatske. Naime, 70. smo osnovani, pa zbog zavrne 71. je bila pauza. Prvi naš predsjednik bio pokojni odvjetnik Milan Jurić. Jel? I 90. se obnavlja rad, također, nažalost, pokojni Marinko Zirdum i danas je to Vlado Filić, ovoga profesor. Da bi to obilježili, pokrenuli smo niz manifestacija, programa i tako dalje i dio toga je uvršten ove sezone u Đakovačko ljeto. Dvije od tih tribina su nazvane Đakovačke kulturne tribine, 7. kolovoza u Rock Baru King u 19 sati. Gostuju vinkovački književnici, pjesnici i kritičari Franjo Nagulov, koji je ono što povezuje sa Marijom Šulinom, on je autor scenarija za njegov cjelovečernji film Adam, inače pjesnik i kritičar kao i mladi Davor Ivankovac. Dakle, s njima dvojicom vodimo razgovor o književnosti i scenariju za film. Poslije toga Mario kao i glazbenik i filmski redatelj, dakle imat će svoj i glazbeni intermezzo i poslije cjelovečernje prikazivanje filma Adam. Druga osoba je? Druga osoba je mladi Davor Ivankovac, također iz Vinkovaca, isto je kritičar i pjesnik, inače po struci smo svi isto profesori hrvatskog književnosti i kritičari, samo što su oni nagrađivani. Ja nisam da ne ispadam. To što sam ja u Đakovu, ali pod kišobranom, oni su slobodni u Vinkovcima. Šalim se da kako ovoga. Jači su, bolji su, osvojili su Drenovačke nagrade, Zagrebačku, Goranovu pjesničku nagradu i tako dalje. Nagulov je i aktivan i u drugim sferama, što se vidi, ali po ovom scenariju, uistinu mladi, dobri autori i nagrađivani pjesnici. Prvo je hvala za sada. Mario, idemo malo u Adamu. Pa šta reći, to je jedan ogroman izvanredan projekt. Moram priznati da sam sretan što sam ga uspio dovesti do kraja. Rađen je oko 5 godina. U ključnom trenutku sam upoznao Franju Nagulova koji je pristao raditi scenarijo iz moje priče. Napravio ga izvanredno i sa nekih 70 ljudi 3 godine smo radili na tom projektu. Đakovčani su ga imali prilike vidjeti, 2 puta je prikazan u kino, ovo je jedna lijepa večer, ja sam se odazvao rado, postoje još ljudi u Đakovu koji nisu vidjeli film, a vidjeli bi ga i bit će mi izuzetno drago da ga tu večer u Kingu prikažemo ponovo cijelog u jednoj puno opuštenijoj još atmosferi uz cugicu, cigareticu i tako, bit će još bolje. To je ogroman projekt, film je sat i 47, dakle cjelovečernji full pravi igrani film sa 35 glumaca. Posebno mi je drago zbog mojih retkovčana koji su tu sudjelovali, a i dijelom glumaca sa Osječke akademije i iz HNK, pogotovo profesor Jasmin Novljaković koji je jednu sjajnu ulogu odradio, pomogao mi je i prilikom režije i zapravo projekt je kako da kažem, sam sebe ne hvalim, ali ogroman vrijedan. I evo, ljudi koji su ga vidjelo ga do sad otprilike 1200 ljudi i reakcije su jako dobre. Sada ću ja reći, kao osoba koja je isto tako bila na premijeri, kino dvorana je bila krcata, ali doslovce krcata, bilo je jako vruće i film je jako težak. Mislim da svakome ko napravi takvo djelo, dovoljno je da na kraju filma sam samo došla do tebe, zagrlila te i otišla sa knedlom u grlu. Strašno emotivno. Pa je. Evo, i posebno emotivno bilo i u Vukovaru, jer smo ga imali prilikom obljetnice pada grada prošle godine prikazati. To isto bilo vrlo emotivno i Vukovarčani su reagirali izvanredno.
Film je i snimljen na tom području? Film je sniman uglavnom na području oko Retkovaca i Šiškovaca, jednim dijelom tamo u šumama i jednim dijelom ovdje kod nas u Strizivojni i Vrpolju, to su lokacije gdje je sniman. I teška je priča, nećemo otkrivati zbog ljudi naravno koji još nisu gledali, ali teška je priča vrlo, ali je eto, uspješno završena i eto, sretan sam što sam surađivao sa Franjom. Franjo je sjajan lik, sjajno odradio scenarij i naravno da kad imaš takav predložak, film je vrlo kompleksan i nije samo scenarij, nije samo kamera, nije slika, nego gluma, glazba, sve to. Jedno vrlo kompleksno djelo i uspjeli smo ga dovesti do kraja. Ja sam jako zadovoljan kako to izgleda. A kad smo već kod glazbe, glazba je tvoja. Isto tako i u petak ćeš u Rock Baru King isto zasvirati. Pa da, zasvirat ćemo ja i kolega perkusionist iz Čepina. Svirat ćemo nekakve moje instrumentale kao mali intermezzo dok malo padne mrak da možemo onda film prikazati. Oko 9 sati ćemo taj film. To su neki moji novi instrumentali koji će se uskoro pojaviti u javnosti, pa ćemo ih eto premijerno izvesti. Što se tiče glazbe u filmu? Pa glazba u filmu je uglavnom moja, kombinirana je, surađivali su, dosta glazbenika je surađivalo, pjevala je u glavnu main temu, je pjevala Ivana Barišić, ali evo, posebno bi tu još izdvojio kolegu Klasana koji je odradio za cijeli film etno instrumente i to sjajno funkcionira. Evo, to moram priznati, nakon prve projekcije u Đaku, prije tog skoro godinu dana, da mi je sugestija bila da se u glazbu tad nije bilo tih etno instrumenata, naših tu slavonskih. I onda smo u međuvremenu to doradili, sad je ubačeno i funkcionira sjajno. Izvrsan početak obilježavanja 50 godina uz Adama. Je, mi smo zadovoljni i te tribine smo i zamislili da budu tako multimedijalne ili multimedijske, dakle i tekst i književnost i film i glazba. Spajamo dakle našu Slavoniju, Đakovo s Vinkovcima, poslije toga imamo Trbinu gdje dolaze i Brođani i opet naš Đakovčanin jedan, radi se za 7 dana, dakle nakon 7. kolovoza, 14. kolovoza, opet u Rock Baru Kingu u 19 sati navečer. Dolazi nam Brodski institut za povijest, dr. Marija Šabić i naš Branko Ostajmer, koji je Đakovčanin, radi u tom Brodskom ovoga institutu, zapravo ona su podružnica Zagrebačkog instituta za povijest, predstavit će ovoga svoj opus znanstveni, ali dio i publicističkog. Naime, naš autor ovoga knjigu, kojem su knjigu napravili Tombor i drugi autori, zbornike, povijesne knjige, a opet kažem, budući da smo zamislili kao multimedijski projekt, poslije toga sviraju naši Đakovčani, Noher i Brigade. Aha. Rock glazbu, ali koncert će biti. I onda kad završi ovo ljeto, kako ćete obilježiti pa veliku brojku od 50? Pa mi je već obilježavamo. Naime, evo, nedavno izašla knjiga od naše kolege i vašeg, jel, ovoga, Marija Kladarića, u istom izdanju Matice Hrvatske sa svojim športskim kolumnama. Dakle, te knjige su u izdanju Matice Hrvatske Đakovo. Imamo izložbe, a najesen će izaći zbornik koji će objediniti ih 50 godina rada i političkog i društvenog i socijalnog kulturno-umjetničkog, jel, sa izdanjima knjiga, izložbi i svega onoga što se u tih 50 godina odvijalo, što smo postigli, napravili, a ne stavljaju se te naše kulturne tribine, tako da naplaniramo na jesen još tih tribina na zimu. Od grada smo dobili, uvrštili smo kako u Đakovačko kulturno ljeto, tako i kulturni program za cijelu godinu. Zahvaljujem se ovim putem dakako gradonačelniku i dogradonačelniku gospodinu Francemu. Sredstva smo dobili, trud je prepoznat, napori su eto nagrađeni. Imamo još u planu izdavanje knjiga, koncerte i tribine koje će se nastaviti. Pa evo, to je dovoljno da ponovo dođete ovdje k nama kako bi predstavili i dalje vaš program i naravno čestitam vam tih 50 godina i ono, bar još toliko. Hvala lijepo. Evo, mislim da ne treba bolja pozivnica nego u petak se uputiti u Rock Bar King. Mario će predstaviti, odnosno prikazati svoj odličan film Adam, koji toplo preporučam. Pozdrav! Obuci kaput, hladno je van. Ja tebe znam. Znam te iz rata. Adica.
napiše se u proboj. Najgori dan u mom životu. A dobro, možda drugi najgori. Svi oni ljudi koje smo tamo izgubili. Zauvijek ih nema. Nema. Kroacija. To je meni čudno. Samo me strada tamo u tom blatu nikako diteš njim. Piće pičvajza. Čuo sam da nije sam na stanu. Imaš s njim tamo neko dite, nigdje ga ne vodim u selo ni u školu. To bi trebalo provjeriti. Ditetu neko treba pomoć. Mi trebamo. Rekao sam da me ostavite na miru! Vjeruješ u Boga? Ja ne. Ako ću zbog toga gorjeti, neka. Iako je to smrtni grijeh, neka. Čekajte, znamo o čemu se radi, mogu to riješiti. A taj čovjek je prošao pakao. Dobro, i šta sad? Prošao je pakao, bio u ratu i sad drži dijete zatočeno u toj nekoj šupi.